Poštovani gledatelji, dobra večer. Pratite vijesti mreže TV Zagreb. Nakon jučerašnjeg drastičnog pada broja zaraženih, u posljednje 24 sata došlo je do porasta oboljelih od koronavirusa u gradu Zagrebu. Detektirano je 18 novih slučajeva zaraze COVID-19. Grad Zagreb ima 18 novo oboljelih od koronavirusa, što predstavlja značajan porast broja oboljelih u posljednjem danu. Tijekom jučerašnjeg dana u gradu Zagrebu detektirano je 18 COVID pozitivnih bolesnika. Povećana aktivnost na razini primarne zdravstvene zaštite kroz domove zdravlja prošlo je 216 korisnika, a sam broj samoizolacija je 7 i broj upućeni na testiranje 69. Također na drive-in je punktovima je uzeto 157 uzoraka. Zdravstvena zaštita u gradu Zagrebu provodi se sukladno epidemiološkoj situaciji. Aktivnosti su povećane i radi se sporije. Od 18 zaraženih osoba, njih 9 ima nejasnu epidemiološku anamnezu. Imamo 9 osoba koje imaju nejasnu epidemiološku anamnezu. Međutim, događa nam se vrlo često, recimo, da epidemiolozi kad ih intervjuiraju, da oni kažu da nigdje, da im nije jasno, da nigdje nisu odlazili, a onda se vidi da je prije tjedan dana, 10 dana, da su bili na nekakvim krstitkama, pričestima i tako dalje, obiteljskim okupljanjima. A za 9 oboljelih osoba su kontakt ranije evidentiranih pozitivnih naših sugrađana. I danas je gradonačelnik apelirao na razboritost i disciplinu Zagrepčana kako bi se spriječio rast novoboljelih od koronavirusa. Nažalost, od onog petka, subote i nedelje, kad smo imali na sreću pad od 3-4, 2-4, 12 pa 4 pozitivna, jučer smo doživjeli ponovno rast na 18. Znači da virus je među nama, rekao bi, pjesti put putuje. Stožer civilne zaštite u Zagrebu pozvao je sve građane da se striktno pridržavaju mjera i da izbjegavaju okupljanja s većom koncentracijom ljudi. Započela je 20. sjednica Županijske skupštine Zagrebačke županije. Prije samoga početka zasjedanja održan je aktualni sat, a potom se krenulo i na dnevni red koji se sastoja od 33 točke dnevnoga reda. Prije samog početka zasjedanja 20. sjednice Skupštine Zagrebačke županije održan je aktualni sat. Na njemu je klub SDP-a, kako iz njihovih redova je najavljeno, iznio svoje viđenje o regularnosti prethodne 19. sjednice, a također su zatražili skidanje sa dnevnog reda sve točke od 4. do 15. 19. sjednicu Skupštine Zagrebačke županije sazvao je predsjednik Skupštine 22.5. ako se dobro sjećam, i u sazivu naveo izričito da se sjednica održava elektronskim putem, dakle putem e-maila. Uz taj saziv poslana je svim vijećnicima i uputa o načinu na koji će se sjednica održati. Prije svega, Zakon o lokalnoj samoupravi, ali ni poslovnik o radu Skupštine Zagrebačke županije ne predviđa mogućnost da se sjednica Županijske skupštine održava putem e-maila. Dopušta sazivanje Skupštine putem e-maila. Nadam se da je i vjerujem da je razlika između sazivanja i održavanja svima jasno da je ne treba posebno objašnjavati. SDP-ov zastupnik nadalje iznio i zbog čega smatra da prethodna sjednica nije bila regularna. Zbog toga što se na taj način onemogućava provedba nekih od osnovnih načela parlamentarizma, a to je načelo raspravljanja i načelo javnosti. Da bi se u predstavničkom tijelu bilo koje razine mogla donijeti odluka, potrebno je o toj odluci raspravljati. Dakle, interaktivno djelovati, sudjelovati, davati prijedloge, mišljenja, razmišljenja o tome i tako dalje. I tek nakon toga odlučiti da li se, ispričavam se, odluka prihvaća ili ne. Župan Stjepan Kožić odgovorio je na prozivke o sumnjivom trošenju novca iz proračuna županije. Ima pravo na reprezentaciju koju ste odobrili svi vijećnici, koje je stavka
na način kako je proračun strukturiran. Prema tome, imati reprezentaciju koju odobrava župan, mislim da za nikoga nije sporno. Ova reprezentacija se dogodila, ne sa ministricom, ne sa ljudima o kojim se vi dogovarali, nego sa određenim ljudima, kako tamo piše, predstavnicima ministarstva. Naša županija, oni ne negiraju. Negiraju ovi koje vi imate, tako da ti negiraju i o tome ne govorimo. Znači, revizija državna koja barem 11 godina za redom kontrolira sve pozicije i sve stavke našeg županijskog proračuna i do sad uvijek imali smo bezuvjetno mišljenje, a to i vi znate i time smo dosta govorili o načinu funkcioniranja i trošenja sredstava proračuna. Zadnje što smo dobili je to da je priznanje Instituta za financije tako da je transparentnost trošenja proračuna Zagrebačke županije ocijenjeno sa najvišem mogućem ocjenom. Prijedlog SDP-a sa aktualnog sata na kraju je odbijen. Krenulo se sa raspravama iz točaka dnevnog reda, a na kraju je rasprava objedinjena od 4. do 15. točke dnevnog reda. Uoči početka 20. sjednice Skupštine Zagrebačke županije, županijska organizacija SDP-a održala je konferenciju za medije. Na konferenciji je bilo riječi o legalnosti prethodne 19. sjednice, a SDP se odlučio obratiti Visokom upravnom sudu kako bi ispitao zakonitost sjednice. Uoči početka 20. sjednice Skupštine Zagrebačke županije, županijski ogranak SDP-a upozorio je na, prema njihovom mišljenju, nezakonite odluke koje se donose u Zagrebačkoj županiji i ugrožavaju njezino poslovanje. Prema našem uvjerenju, a i uvjerenju stručnjaka sa Pravnog fakulteta, prethodna sjednica Županijske skupštine bila je u potpunosti nezakonita. Dakle, ona je održana putem e-maila, dakle elektroničkim putem, što nije dopušteno i propisano niti poslovnikom, niti statutom, ali i niti zakonom o lokalnoj područnoj samoupravi. Zašto se ona odvijala zapravo elektroničkim putem? Pravi razlog nije bio strah i prevencija širenja zaraze, dakle virusom COVID, jer u tom trenutku održavanja te sjednice već su mjere bile popuštene i sjednicu je moguće bilo organizirati kao i ovu danas, da se poštuju sve mjere predostrožnosti. Zastupnik Zmajlović iznio je također i svoje viđenje razloga zbog čega je sjednica održana na taj način. Pravi razlog zašto je sjednica bila održana na taj način je zapravo to da se želio prikriti od očiju javnosti glavni motiv donošenja odluke o preustroju Zagrebačke županije, a to je bila politička smjena pojedinih ljudi, pročelnika koji su dokazali se kao jedni od najuspješnijih pročelnika, dakle pročelnik za europske fondove i za prosvjetu, što govore i brojke i podaci. Radilo se o političkoj smjeni koja je dogovorena u kuhinji župana Stjepana Kožića i HDZ-a kojemu je obećao visoko pozicioniranu poziciju, dakle na listi za Hrvatski sabor. Do odluke je došlo, sjednica je održana nezakonito, a Stjepan Kožić nije završio na HDZ-ovoj listi za sabor. Dakle, izigrane, ali je doveo županiju u kaotičnu situaciju, u situaciju da sada odluke koje su donesene na toj sjednici, a tu je i rebalans proračuna, je potencijalno nezakonit. Iz tog razloga smo mi zatražili od Visokog upravnog suda ocjenu zakonitosti. Zastupnik Zmajlović smatra da bi to sve skupa moglo imati ozbiljnih posljedica po Zagrebačku županiju. Jedna od posljedica takve loše i nezakonite sjednice je između ostalog što se i rebalansom proračuna nije predvidio iznos za financiranje radnih bilježnica za učenike na području cijele Zagrebačke županije, kao što je to bio slučaj prošle godine, tako da će općine koje imaju manje fiskalne kapacitete, odnosno manje novca, da to osiguraju svojim građanima, odnosno svojim učenicima, ti građani će dakle morat plaćati to svoje djeci. Vidim da su neki gradovi već to započeli, ali nažalost ovdje ćemo imati opet neujednačen i neravnomjeran pristup u Zagrebačkoj županiji po pitanju prosvjete i školstva i to je samo jedan od dokaza i posljedica zapravo tih političkih smjena kada se stručni ljudi koji su dokazani miču samo zato da bi neko ostvario politički probitak. Predsjednik županijske organizacije SDP-a najavio da će ovaj zahtjev biti iznijet na aktualnom satu uoči predlaganja dnevnog reda sjednice.
završeni su radovi obnove školske kuhinje u osnovnoj školi Rajić. Riječ je o projektu vrijednom 2 milijuna i 700.000 kuna koji će učenicima svakodnevno omogućiti topli obrok. Osnovnu školu Rajić u školskoj godini 2020-2021. pohađat će 146 učenika u 8 razrednih odjela, a riječ je o učenicima s područja 5 naselja, Rajića, Borovca, Jazavice, Vočarice i Roždanika. Oni će biti prvi korisnici novourađene kuhinje u kojoj će se svakoga dana pripremati topli obroci. Naravno da to puno znači samoj djeci, poboljšava njihove uvjete i boravka u školi, a samim time i zdravog života koji pridonosi naravno korištenju toplog obroka u školi. Doista je lijepo napravljeno i nadamo se da ćemo do iduće školske godine dobiti kadar, dakle stručni kadar u vidu kuhara, kako bismo mogli nesmetano krenuti u realizaciju. Projekt uređenja i namještanja školske kuhinje vrijedan je oko 1 milijun kuna, a realiziran je uz financijska sredstva Gradanovske i Sisačko-moslavačke županije. Iz godine u godinu ulažemo u Rajić i po pitanju školstva i po pitanju vatrogastva i po pitanju uređenja samoga naselja. Osim ulaganja u školsku kuhinju, u proteklih nekoliko godina uređeno je pročelje, promijenjena stolarija i krov školske zgrade. U školski park je sagrađena sjenica Mali Raj koja služi za nastavu na otvorenom, a uređenjem Hrvatskog doma učenici će imati i novoobnovljenu sportsku dvoranu. I odvojeno sakupljanje otpada može biti zabavno. Možete ga naučiti putem video igre i aplikacije. Razvili su ih mladi novljanski gameri s ciljem smanjenja količine komunalnog otpada, ali i očuvanja okoliša te ljudskog zdravlja. Odvojeno sakupljanje otpada mnogima predstavlja problem, no to može biti itekako zabavno ako učite putem video igre ili mobilne aplikacije. Što se tiče same igre, ona je bila preferirana za djece osnovnih i srednjih škola, što smo proveli ovdje po Novskoj i po cijeloj području grada Novske. Djeca su pružila jako fin i pozitivan feedback, znači, na samu igru. Bilo im je zabavno što se tiče samog razlaganja smeća. Natjecali su se ko će prije pogoditi u kantu, pošto su igrali u VR-u, znači sa naočalama, sa džojsticima. Bilo je dosta, dosta zabavno. Prošli smo, znači, osnovne škole, srednju školu, katoličku osnovnu školu i tako dalje, znači na cijelom području. Sama igra je, znači, dostupna također i na mobitelu za obje platforme i također je dostupna i na kompu da se skine i VR sam po sebi. Što opet nema puno ljudi VR, ali je za samo pokazivanje djeci kako je zabavno razlagati smeće. Dva su različita okruženja u ovoj igri, gradski trg te obiteljska kuća. U kući je situacija da ste bili za vikend sami, dolazi sad mama doma, morate brzo to smeće pobaciti, a ako ne pobacite u dobre kante, mama će se naljutiti, tako da opet niste dobro pozitivno prošli, pa morate to očistiti, jer ste imali neki tulum i tako dalje, naravno ništa alkoholno. Druga scena je da je trg bio neki koncert, božićni koncert ili nešto i sad naravno morate isto pokupiti okruženje, očistiti ga. Važnost gospodarenja otpadom i sam način odlaganja može se naučiti i putem aplikacije koja je napravljena za sve građane Gradanovske i prigradskih naselja. I ona je dostupna na obje platforme, a povratne informacije korisnika su pozitivne. U stvari vide gdje su zeleni otoci, koje smeće mogu bacati gdje. Također imaju mogućnost prijave, znači recimo na nekom površinu su počeli skupljati gomazni otpad, oni mogu to prijaviti. Prijava ide tako da se učita lokacija gdje je korisnik, javlja se, znači, komunalnom poduzeću koje prima točnu lokaciju gdje je to bilo, otprilike naravno odstupanje od par metara, kao što je to obično sa GPS-om, dobivaju konkretnu sliku, znači ne treba biti samo opis, evo ovdje je smeće, to i to, nego vide točno na slici, znaju procijeniti da li trebaju doći sa dva kombija, kamionom, da li je dovoljno jedan auto samo da to pokupi, tako dalje. Aplikacija otkriva i sve podatke te promotivne materijale o projektu, bitno je naučiti gospodariti otpadom. Te također unutar same aplikacije mogu staviti područje gdje žive, ulicu ako su u Novskoj i dobiti notifikaciju dan prije da je sutra odvoz određene vrste smeća. Razvoj gaming industrije u Novskoj pun je pogodak. Ovaj kreativan posao privukao je brojne mlade stručnjake, a ova edukativna video igra i aplikacije samo su djelić onoga što se ovdje stvara. Odvojenim sakupljanjem otpada smanjujemo količine miješanog komunalnog otpada, čuvamo okoliš i ljudsko zdravlje, stoga iskoristimo ovo vrijeme i na jedan mnogima neobičan način naučimo gospodariti otpadom. Studenti i nastavnici Zagrebačkog filozofskog fakulteta organizirali su prosvjednu povorku zbog odluke rektora Damira Borasa o suspenziji dekanice Filozofskog fakulteta Vesne Vlahović-Tetić i cijele njezine uprave. Na kraju šetnje premijeru Plenkoviću su urudžbirali peticiju građana s 8000 potpisa koji traže ostavku rektora.
Simboličkim početkom u 5 do 12 počela je prosvjedna šetnja od Filozofskog fakulteta u Zagrebu preko Trga Republike Hrvatske ispred zgrade rektorata sve do Markovog trga kako bi premijeru Andreju Plenkoviću uručbirali peticiju građana s čak 8000 potpisa koji traže trenutnu ostavku zagrebačkog rektora u drugome mandatu Damira Borasa. Studenti i profesori glasno su poručili: ne prihvaćamo suspenziju naše dekanice Vlahović-Štetić, a o toj suspenziji odlučuje se na rektoratu. Odlučuje se na sjednici Senata Sveučilišta u Zagrebu, međutim ta sjednica će se odigrati na jedan duboko nedemokratski i opasan način. Naime, samo se na sjednici glasa, rasprave nikakve nema. I to je onda i drugi razlog zašto smo ovdje. Mi smo ovdje da obranimo demokraciju na sveučilištu. A uz dekanicu stali su i studenti. Dakle, danas smo se okupili kako bismo potaknuli članove Senata da glasaju protiv suspenzije dekanice Vlahović-Štetić i imenovanja profesora Šimprage kao VD dekana Filozofskog fakulteta. Studenti poručuju kako bi im novo nametnuta uprava s Borasovim prorektorom Šimpragom sa Veterinarskog fakulteta na čelu mogla u pitanje dovesti i njihova studentska prava. Podršku prosvjedu pružili su i dvoje novih saborskih zastupnika. Pa za početak sam ovdje kao građanin čisto da dam podršku studentima i radnicima i radnicama Fakulteta Filozofskog u Zagrebu. Smatram da rektor Boras još i sa ovim zadnjim činom zlorabi autonomiju sveučilišta da bi ukidao autonomiju sastavnica sveučilišta i da je ovo samo jedan od niza pritisaka na Filozofski fakultet od rektora u zadnjih 6 godina, budući da se ovaj fakultet ne želi pokoriti samovolji ovog rektora. Iz te perspektive smatram da je, kažem, autonomija sveučilišta pervertirala u svoju suprotnost i da tu možemo čak povući neke paralele sa autonomijom pravosuđa. I da se zapravo koristi autonomija da bi se ostvarivalo brojne partikularne interese i da to treba mijenjati vrlo skoro. A s time da nešto treba mijenjati, složila se i saborska zastupnica Katarina Peović. Zagrebačko sveučilište bi trebalo biti slobodno, studenti i profesori bi trebali imati najvažniju riječ. I ono što je posebno zabrinjavajuće da u ovoj situaciji to nije tako. Ako imamo izglasanog dekana jednog fakulteta koji je u središte svojeg programa stavio studente i onda rektor to odbacio, njegov program sa vrlo šturim obrazloženjem, onda je to stvarno problematično, da. Na kraju šetnje na Markovom trgu uručbirano je 8000 potpisa nezadovoljnih građana koji su također prepoznali da najveće hrvatsko sveučilište treba radikalne promjene, a hoće li glas građana uroditi plodom, tek ćemo saznati. U Rakovom potoku održan je prvi hrvatski demolition derbi. Natjecanje automobila u kojem je pobjednik vozač čije vozilo posljednje ostane na 4 kotača na stazi, odnosno u voznom stanju. Priredba puna adrenalina i neizvjesnosti oduševila je gledatelje razmještene na velikom šumovitom prostoru motokros staze Drage. Nabijen adrenalinskim iskušenjima, prvi hrvatski demolition derbi, natjecanje automobila u njihovoj izdržljivosti na udaranje i sudaranje te spretnosti vozača u ambijentu motokros staze Drage u Rakovom potoku sigurno je oduševio zaljubljenike u ovu, za naše prilike, novu motodisciplinu na 4 kotača. Na malom prostoru, jedan na drugoga, jurišali su nekadašnji metalni ljubimci, posebno dotjerani za ovakvo natjecanje uz poštivanje svih pravila sigurnosti. Zato treba odmah istaknuti da nije bilo niti najmanje ozljede vozača. Pobjednik ovog prvog demolition derbija je vozač i automobil posljednji ostane u voznom stanju na 4 kotača. U čemu je privlačnost ovakvog natjecanja? Privlačno je zato jer se inače nije baš često vidjeti aute kako se razbijaju, pa eto mogu ljudi doći vidjeti kako se razbija. Eto, ja na primjer isto nikad nisam bio u nikakvom sudaru ni ničemu sa autom, tako da eto, vidio sam sad malo kako je to razbijati auta, kakav je to osjećaj kad te neko lupi s autom i tako. Da se izdivljamo jedne na drugima, da se zabijamo i to sve, to pošto na cesti se to ne može. Ono, znači divljačina, da adrenalina nas napuca, da se počnemo zabijati, da nam je ono, da se skalimo na nekoga, kako bi se rekli. Zašto je taj sport uzbudljiv? Zato kad je prvi put kod nas i zato kad se moramo zabijati ovo kako se ne smijemo inače.
a na godinu idemo još jače. Cijeli prvi hrvatski demolition derbi, ili kako ga još zovu karambol šovu, protekao je u najboljem redu, tako da su zaduženi za sigurnost i sami mogli u miru gledati priredbu. Pa trebaš ove utrke je bila to, evo vidjeli ste i sami da smo do zadnje kapi krvi, kako se ono vidjeli, napadali jedan na drugoga i vozili, i dok su vozila izdržala, mi smo izdržali. I još jedan put ponavljam, hvala Bogu, nikome ništa nije dogodilo, a gledaoci, i vidio sam po njima da su jako, jako bili veseli i zadovoljni sa priredbom. Utrka se odvijala na ispadanje. Vozač čiji je automobil onesposobljen za nastavak vožnje, ako nije odmah otklonio zastoj, mora u gledalište. Ima pravila, nema zabijanja u vozačeva vrata, zato jesu ofarbana u drugu boju, bijelu. I to je to. Jedino pravilo da pravila nema. Nema samo vrata i to je to. Zastavica služi za sigurnost, kad odustaneš ili si u defektu, izvadiš zastavicu i ne zabijaju se u tebe. Tako je preko Rakovog potoka i organizaciji tamošnjeg motokros kluba, te uz entuzijazam njegovog predsjednika, poznatog športaša i športskog djelatnika Zagrebačke županije Drage Marovića, i službeno u Hrvatsku stigla još jedna nova vrsta automobilističkog natjecanja. Poštovani gledatelji, došli smo do kraja današnjih vijesti. Hvala vam na pozornosti. Ostanite s nama i pogledajte još i vremensku prognozu. Želim vam ugodnu večer.